Svatko ima nekoga tko je barem dio radnog vijeka proveo u Đuri Đakoviću, a sada su priliku za upoznavanje svih procesa u proizvodnji koji se ne vide iza zatvorenih vrata dobili učenici i studenti. Do sad smo bili nekoliko puta u različitim firmama u Đuri Đaković i u Sanžaru. I to nam dosta pomaže da, da si predvidimo kako će zapravo izgledati to što učimo. Sviđa nam se dosta to što su nam objasnili, a još više vjerojatno to što ćemo vidjeti što se tamo događa. Mislim da to svi vole iz naše škole, malo obići ta postrojenja i rijetko ko ima tu mogućnost. Obična osoba koja nije imala to priliku sa školom, obići je teško ikad obići tako postrojenje. A u njemu se ima što vidjeti. Posljednje dvije godine značajno je povećana proizvodnja vagona. Povećali smo produktivnosti pojedinih proizvoda, pojedinih podsklopova za 200%, dok drugog poluproizvoda za 100%. Jednostavno brojke su tu, prije 3 godine 250 vagona, prošle godine 730, gore dole 10. Stoga je ključno, ističu u Đuro Đaković grupi, ulaganje u automatizaciju i povećanje učinkovitosti u proizvodnim procesima. Otvorilo je to i nove izazove u potrazi za ljudskim resursima. Jednostavno i te robote, odnosno automate, mora opskrbljavati čovjek. Tako da uopće ne gubimo mi tu na radnoj snazi, odnosno brojem radnika, nego jednostavno povećavamo krug u kojem bi oni mogli djelovati, što je samo znatno zanimljivije robotizirati, odnosno izrađivati programe za pojedine pozicije, odnosno podsklopove. Da se samo u posljednjih nekoliko godina mnogo toga promijenilo, potvrđuje i Mario. Zaposlen je ovdje već 12 godina, a došao je kao student. Promijenila se samo infrastruktura, promijenila se i ljudi. Mogu reći da jednostavno je sada puno bolje u tvrtki, počevši od opreme, od sigurnosti na radu, od samog, imamo ljudske resurse koje rade izvrsni posao, tako da je kompletno u cijeloj firmi je to puno bolje zaživilo, kao recimo na zapadu. Zaposlenici su ovdje, tvrdi, izuzetno važni, a ulaganje u znanje i obrazovanje visoko na listi prioriteta. Išao sam za inženjera zavarivanja poslije fakulteta, znači specijalizacije završi zavisno od kojem obliku želite napredovati ovdje u firmi, tako da su ulaganja su ogromna, znači u kadar. A stalno se traži i novi. Sve to i još mnogo više predstavljeno je maturantima tehničke škole i studentima sveučilišta u Slavonskome Brodu na Danu karijera. Dan karijera jedan je od događaja kojim želimo povezati Đuro Đaković specijalna vozila sa obrazovnim sektorom i upoznati učenike, studente i cijeli obrazovni sustav s onim što Đuro Đaković grupacija i naša glavna tvrtka Đuro Đaković i najveća specijalna vozila jeste i što radi. Jedan je to u nizu projekta suradnje s obrazovnim sektorom. Mnogi se s proizvodnim procesima upoznaju kroz praksu i zajedničke projekte, no povećanjem proizvodnje i potreba za radnicima sve je veća. Otkad je Đuro Đaković dobio novog vlasnika, otkad su novi investitori, C-Industries Promet Grupa preuzeli Đuro Đaković grupaciju, vidno je ulaganje u investicije, u infrastrukturu i vidno je povećanje proizvodnih kapaciteta, što je rezultiralo i povećanjem broja djelatnika. Velika je odgovornost, ističe zato i na samoj tvrtki, jer nije više važna samo briga o sadašnjim, već i potencijalnim budućim djelatnicima. Ulažemo u naše ljudske resurse, ali isto tako događajima poput ovoga planiramo i želimo privući najbolje studente i pružiti im sve ono i omogućiti što Đuro Đaković može njima ponuditi. Smatraju kako je riječ o dugom i za mlade obrazovane stručnjake privlačnom popisu. Đuro Đaković, pogotovo sad u ovim vremenima, ulaže puno u mlade ljude, ulaže u opremu, tako da će se, što ćete vidjeti danas i u proizvodnji, uloženo dosta novaca u opremu, tako da će mladi ljudi moći ovdje vidjeti neke nove tehnologije, naučit će nove tehnologije, imat će nova znanja, tako da je to jedna od velikih vrijednosti Đuro Đakovića. Današnji dan karijera bio je prilika i za upoznati ih sa svim odjelima i njihovim zadacima, približiti proces proizvodnje, osobito vagona i tenkova, te objasniti princip rada na novim, modernim strojevima. Danas kroz dan karijera studenti i učenici imaju priliku upoznati se sa svim našim odjelima, našim djelatnostima, upoznati sve naše sektore kroz prezentaciju, dobiti uvid u ono što jesmo i što radimo, ali isto tako obići naše proizvodne pogone, upoznati se
sa našom školom za varivanja koja isto je jedna od investicija od trenutka preuzimanja novih vlasnika. Upravo zbog takvih izleta mnogi nakon školovanja sanjaju o radu i ostanku u vlastitom gradu. Ima dosta mogućnosti različitih firmama, bili smo u različitim firmama i svi su rekli da traže radnike, da zapravo fali im radnika, pogotovo naše kategorije. Nikad ne mogu znati gdje će me odvez život i svijet, tako da ne isključujem ni jednu mogućnost. Posla, mogućnosti i perspektive za njih ovdje i tekako ima. Stoga iz Đuro Đaković grupe poručuju da biraju posao koji vole, da je ono što mi radimo Đuro Đaković specijalnim vozilima i u cijeloj našoj grupaciji možda jedinstvena prilika. Radimo nešto što rijetko ko ima priliku. Proizvodimo vagone, što mi kažemo za zeleniju i održiviju budućnost, proizvodimo oklopna vozila. Ono što ovdje mogu naučiti, smatra, sigurno će oblikovati njihov budući poslovni put.